Pa dobro, mislim da smo dobro mi otvorili i da smo cijelu utakmicu praktički imali dobru kontrolu nekako ritma igre. Čak mislim kraj druge četvrtine nekako smo s promjenom obrane uspjeli malo iznenaditi, pa smo imali nekoliko laganih poena. Ušli u treću četvrtinu na 15 razlike, gdje mi je bilo u poluvremenu bitno da ne razmišljamo uopće koliko je, nego da nastavimo igrati što bolje i tražiti naše prednosti kojih mi imamo večeras dosta, koje smo mi imali u ovoj igri, tako da malo nas je poremetio nekako fauli brzi Rikića i Smajlagića, međutim tu smo onda opet negdje u trećoj četvrtini otišli na 20-ak razlike, tako da praktički smo kontrolirali sve kasnije, više nije zadnjih 5 minuta ni bio bitan rezultat. Dali smo priliku svima, mislim da smo odigrali dobru utakmicu jednu i da ćemo opet kažem, ne želim previše gledat, čestitam Slobodi na gledat ovo što je bilo, samo sad ovo što je naprijed, što nas čeka, jer utakmice su u ovom zgusnutom ritmu, želim čestitati Slobodi na jednoj fair i korektnoj utakmici na jednom ovom košarkaškom ambijentu uvijek. Tako, nemam šta više. Čestitam naravno svojim igračima na zasluženoj pobjedi. Like a loop machine.